Josip Konta samozatajni je umjetnik koji rijetko govori za medije, jer smatra da njegova djela govore za sebe. No da se može podičiti iskustvom kako malo tko posjeduje, bilo je jasno Ivani Zorić već pri samom dolasku u njegov zagrebački atelje. Pola stoljeća suživota s umjetnošću, svakodnevnog rada, usavršavanja, pola stoljeća kreativnosti i stvaranja. Toliko toga stoji za kipara i slikara Josipa Konte. Da će biti umjetnik znao je još kao osnovnoškolac, a kada je tu vijest priopćio roditeljima, nimalo čudno, hvatali su se za glavu. No Konta je spakirao kofere iz Livna, krenuo na školovanje, put Sarajeva, pa onda i za Zagreb. Moj otac jedno vrijeme živio u Parizu i tako dalje, pa je rekao, vidio je umjetnika koji spavaju po cesti, nemaju šta jest. Ja sam rekao, pusti, ja idem, pomozi mi da krenem. Kasnije sam uspio dobiti neku stipendiju. I svima na ponos postao je prvi školovani akademski kipar iz svog rodnog grada. Postdiplomski studij završio je u majstorskoj radionici Antuna Augustinčića, jednog od najznačajnijih hrvatskih kipara 20. stoljeća. Profesor je ko profesor, znate, morate se vi prilagoditi profesoru i profesor vama. U to je vrijeme radio spomenik Matije Kupca i ja sam radio jedno vrijeme na tim reljefima, ali kasnije sam to iz nekih svojih subjektivnih i objektivnih razloga napustio i onda sam radio svoje, ne. Poslije sam zaposlio u Ljevonici umjetnina kao direktor Ljevonice. I tu sam radio 3 godine. Iako sam dobro radio i imao dosta posla, ali se zasitio i te odgovornosti i uvjeravanja radnika i tako. I onda sam opet otišao u slobodnu profesiju. Kao slobodan umjetnik već 50 godina kipar i slika, a njegova tematika su uglavnom ljudi i konji s kojima evocira uspomene iz djetinjstva. Ostalo iz Livna jer Livno je imalo poljoprivredno dobro krava i konja. I to su bili oni rasni lipicaneri, bili su oni smeđi konji, ne znam kako su se oni zvali. Ja sam s njima divio, ja sam malo su bili ogromni prema meni, ne? I tako mi je to ostalo sjećanje. Uvijek polazim od života, od čovjeka. Tražim tu nekoga sadržaja. Uvijek su mi ljudi nekako bliski. Htio bi u svojim skulpturama prezentirati na jedan svoj način. Svi smo zaokupljeni nekim svojim brigama, stradanjima, uspjesima. Tako da je i moja skulptura takva. Nije to klasična figura, ona je arhaična na jedan svoj način. Tako da je to teško sve u detalju objasniti moja, znate, promišljanja. To figura mora sama reći, a ja kad šutim možda je najbolje. Konta je bio angažiran i na ljevanju spomenika Nikoli Tesli isporučenog u rekordnom roku i postavljenom u SAD-u na slapovima Nijagare. Ovaj umjetnik najbolje se osjeća kad stvara, žonglirajući sa svoje 2 velike ljubavi. Čujte, uvijek razmišljate. Ako se umorite od kiparstva, jer skulptura zahtjeva vrijeme. Trebate dosta vremena da to napravite. A onda se vratite, jer ja sam ujedno i kipario i slikao. Ne? Onda se dopunjavao. Jer znao sam da ne mogu samo u skulpture, nego moram i od slike da bi uspio preživjeti. I tako tu se dopunjavao i uspio se pronaći u jednom u drugom. Pa neki kažu, Konta je u kiparstvu slikar, a u slikarstvu je kipar. Ja se smijem, nek reknu, pa šta bude, bude. Ne? Tek u 72. godini Konta je otvorio svoj prvi atelje, ali sudeći po onome što smo imali priliku vidjeti, vrijedilo ga je čekati. Stari industrijski prostor u strogom središtu Zagreba, uz pomoć 2 sinova, pretvorio je svoj posebni, intimni dio svemira. Pa možda je prelijep za ono sve što je prije bilo, znate, pa, ali eto, prilagodim se, malo slikam, malo sad neke popravljam figure, neku modeliram, pa malo stanem, promišljam i tako. Ne žurim se, znate, ne može bez promišljanja, mora me nešto navesti na nešto što bi ja želio. Onda morate vi
biti u tome momentu raspoloženi za nešto što želite napraviti. Ne može se ništa na silu, sad ću ja nešto slikati, sad ću ja nešto izmodelirati, to mora čovjek stvarno biti raspoložen. Umjetnost, ga kaže, nikad ne umori. Kad pođete raditi, onda to po 10-12 sati, nema stanke. Nema stanke, a kad vam još ide to od ruke, kako se kaže, ili kipario ili sliko, znao sam do jutra to raditi. Radovi ovog umjetnika krase brojne javne prostore i privatne kolekcije, a ekskluzivan postav uskoro će donijeti i u Lošinjski hotel. Dok drugi imaju privilegiju uživati u njegovoj umjetnosti, on će stvarati i dalje, jer putem svojih dijela govori sve ono što uistinu i živi. Radio sam sve itekako. I iznad svega je najvažnije da čovjek ostane skroman, dosljedan svojih stavova, onda mogu u stvari nekako stajati, ali ako ono pokušava sad biti neka velika faca, pa sebe smatrati nekim velikim kreativnim umjetnikom, znate, sve to može da se raspline. Nego radi svoj posao, pa će vrijeme pokazati svoje.